Ma ne, neće ga riješiti sasvim sigurno. Dakle, kako gledamo, vrlo jednostavno, svaka suradnja je dobra. Dobro je surađivati sa saveznicima, partnerima, EU-om, svijetom općenito, jer dolazi do razmjene informacija, naravno da više službi više zna i to je izuzetno i jako dobro. Međutim, da će riješiti problem, neće ga riješiti, zato što je problem u startu krivo detektiran. Znači, uporno se gura teza da su krijumčari ilegalnih migranata problem. Ne, uopće ne. Problem je politika koja dozvoljava boravak ilegalnih migranata. Jer što znači kad vi u kombiju ili u autu uhvatite i kaznite krijumčara ilegalnih migranata, a potom njih 12-13 koji su ilegalni migranti, njima lijepo date dozvolu za kretanje i boravak u državi, i što ste napravili? Vi suštinski niste riješili problem. Dakle, nisu problem ilegalni krijumčari migranata, problem su ilegalne, protuprirodne, protuzakonite politike koje se implementiraju iz aspekta prelaska državne granice i dozvoljavanja boravka na području RH, ali i cjelokupnog Schengena i Europske unije. Zašto je do toga došlo? Došlo je zato što je tako naredio neko iz Brisela i na uštrb, naravno, kršenja hrvatskih zakona, hrvatskog suvereniteta i, nažalost, ono što je najvažnije, sigurnosti hrvatskih građana. I tu je grijeh tih globalističkih snaga koje trenutno u Hrvatskoj predvodi Andrej Plenković, ali sličnu i istu politiku ima i Možemo i, nažalost, SDP. I tu jasno da ovi sastanci neće donijeti rezultata jer je to politika, a promjenu te politike možemo riješiti na ovim izborima, a rekao sam kome to smeta i kakvu promjenu donosi Domovinski pokret i jasno rekao do znanja da nam je nulta stopa tolerancije za bilo koga ko kani ulaziti u Hrvatsku na ilegalan način putem rijeka, jezera, planina, mimo službenih graničnih prijelaza ili mimo diplomatskih konzularnih predstavništva koje Republika Hrvatska ima diljem svijeta. Hvala.